U povodu obilježavanja Europskog dana sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima, župan Ante Sanader sa suradnicima je položio vijence pred središnji križ na Lovrincu i na tvrđavi Gripe. Potom su čelnici županijskog i gradskog HDZ-a održali konferenciju za medije. Na preskonferenciji HDZ-a je poručeno kako oni neće dopustiti da aktualna vladajuća garnitura umanji zločine komunističke vladavine. Osudili su fašističke, nacističke i komunističke zločine. Čulo se kako je do sada identificirano 1517 žrtava pronađenih na raznim stratištima i jamama, a samo ih je 50 obilježeno. A predsjednik Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Ante Sanader u povodu dana obilježavanja sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima kazao je kako se one ne smiju zaboraviti, te da zaslužuju pijetet. Spomenuo kako su upravo sa tvrđave Gripe, kako je kazao, komunističke vlasti odvodile zatvorenike na rad, a zapravo bio je to odlazak bez povratka. I zato naša odgovornost, odgovornost današnje generacije i naše stranke je upozoriti i vikat na to, vikat na glasno govoriti na taj sustav, na totalitarizme i boriti se da se nikad više nešto slično ne ponovi. Tužni smo, žalosni i nesretni da taj dan koji je Europska unija proglasila i koja je stečevina, jedna od stečevina Europske unije, se danas na ovakav način u Hrvatskoj ignorira. Da aktualna vlast niti jednim činom ne pokazuje želju za obilježiti takav dan. I sigurno to nas onda vodi na to da se ta vlast očito srami te svoje prošlosti i ovaj dan, ovom danu se ne daje značaj, jer bi se sigurno moglo taknuti u nešto što oni ne žele. A Petar Škorić, predsjednik gradskog odbora HDZ-a, istaknuo je kako aktualna vlast, nažalost, nema namjer obilježiti dan žrtava totalitarnih i autoritarnih režima, što je po njemu nedopustivo, iako je preporuka Vijeća Europe da se to i učini. Hrvatska je žrtva velikih povijesnih zala, dakle, a svoje žrtve ostavljali su i fašistički, i nacistički, i komunistički totalitarni režimi. O komunističkim zločinima i njihovim žrtvama nije se smjelo govoriti u proteklih 50-ak godina, vladao je o tome zavjet šutnje. Svi smo tome svjedoci. Ti zločini, unatoč stotinama pronađenih grobišta u kojima su pronađene stotine tisuća žrtava, još uvijek ostaju neistraženi, a počinitelji tih zločina nekažnjeni. Rekli smo već da je o tome progovorila Europa, govore o tome i naši susjedi. Ti zločini se istražuju u Sloveniji, u Mađarskoj, u svim zemljama. Dakle, traje potpuno distanciranje od komunističkih zločina. Međutim, jedino u Hrvatskoj i dalje prikriveno se ti zločini revitaliziraju, zataškavaju zvjerstva i zločini jugokomunističkog režima. A član gradskog odbora Splitskog HDZ-a Tomislav Đonlić poručuje kako u hrvatskoj povijesti treba razlikovati, kako je kazao, demokratski antifašizam engleskog i francuskog tipa od revolucionarno-bolševičkog koji je bio na dijelu Hrvatskoj i bivšoj državi. A još je sa preskonferencije HDZ-a na Splitskoj tvrđavi Gripe poručeno da se HDZ konsolidira i da je na pravom putu. Split je namjerno izabran za središnju HDZ-ovu presicu povodom obilježavanja Europskog dana sjećanja na žrtve totalitarnih režima baš zbog naručenih medijskih napisa, kako su rekli da u Splitu nešto ne štima, da gradski i županijski odbor ne rade, te da će ovdje navodno biti nekakvih smjena, kazali su. I župan Splitsko-dalmatinski Ante Sanader, ujedno predsjednik županijskog odbora HDZ-a, opovrgao je napise o navodnim planiranim smjenama na čelu gradskog i županijskog HDZ-a. Ja mislim da ste vi čuli, a i javnosti je to nekoliko puta predočeno da je predsjednik Karamarko jasno rekao da će uvažavati i da je njegova politika, politika lokalnih i regionalnih nivoa, znači ono što izaberu lokalni i regionalni ljudi, tako će biti u HDZ-u. A isto tako i na ovo vaše prethodno pitanje, to može biti odgovor. Znači ono što odluči županijski odbor vezano za ime budućeg župana, isto tako i gradski odbor, to će biti naš novi kandidat. Normalno, napravit ćemo ankete, pogledat ćemo svoje stanje, nećemo slušati ankete nekih drugih koji stvaraju jedan medijski prostor na takav način i njihove ankete slušati, nego ćemo slušati svoje ankete. Znači onaj ko bude najbolje stao u županiji i u gradovima i općinama, taj će biti naš kandidat, ali po našoj anketi. Mi ankete radimo, već smo u tijeku sa svojim anketama i kad bude vrijeme, onda ćemo izići sini pred javnost i obavijestiti vas o našim kandidatima, o našim odlukama. Ali odluka će biti naša.